Damir je svojim propovjedima utjecao na živote toliko mladih i izgrađivao toliko nas. A također ima jedan fantastičan Božji dar da priča iste priče iznova i iznova i da je svaki put zanimljivo. Kad slušaš propovjede Don Damira, prvo imaš osjećaj da poznaješ cijelu njegovu obitelj, ako malo duže slušaš njegove propovjedi. Imaš osjećaj da znaš svaku fazu njegovog života i ta jedna fantastična njegova sposobnost da analogije iz vlastitog života prenese na neke biblijske slike meni osobno bila izvrsna i jedna dobra odskočna daska da razumijem određene stvari. U isto vrijeme priča o dubokim stvarima na vrlo jednostavan način da ga može razumjeti bilo tko i zato mislim da je jako, jako pitak svim mladima. Damira cijenim po tome što je jako požrtovan, našto je požrtovan za mlade, što je jako dobro, što i mlade upućuje na obaveze prema svojoj župi, a onda obaveze prema drugim ostalim župama na hodočašću i tako. Don Damir tako dobro propovjeda da jednom kad je propovjedao 45 minuta nama je bilo malo. Unatoč tome što nekad Don Damir oduži svoju propovjed, ona sadržane najbitnije stvari za nas, a to su stvari iz samog nauka crkve i stvari recimo iz njegovog osobnog života, nekakve simpatične dosjetke iz njegovog djetinjstva i fore na koje se većina ljudi smije u crkvi. Njegova simpatičnost i greške u izražavanju i dekliniranju nekih riječi privukla sam da pročitam njegovu novu knjigu jer to je barem neko lektorirao, valjda. Ne. Teaa!